Evo, danas smo krenuli sa obilaskom škola u svim županijama u Hrvatskoj, ovdje u Zagrebu. Ono što je cilj je zapravo ući u čim veći broj škola kroz sljedećih nekoliko mjeseci, kako bih i osobno dobila povratne informacije od profesora, ravnatelja, stručnih suradnika u školama, kako zapravo kreću reformski, kako se kreću reformski procesi, ali jednako tako da vidimo što još možemo konkretno unaprijediti kako bismo čim više, bolje, brže osigurali stvarno ove reformske poteze i reforme koje smo i koliko zacrtali. Evo, konkretno danas smo obišli i određene prostore u školi koje su škole imale priliku sada urediti i sredstvima koje smo poslali na škole. Vi znate da smo mi u 3 godine ukupno u škole uložili oko 2 milijarde kuna, a konkretno za opremu, informatičku opremu sada neću spominjati, znači, nego opremu za kabinete, počevši od kabineta u prirodoslovlju pa do knjižnica ili opreme za učenike s teškoćama. Samo u protekloj godini smo osigurali 100 milijuna kuna koje smo podijelili školama i to je sigurno doprinijelo tome da se škole opreme ne samo opremu za prirodoslovlje, nego i za, ne znam, glazbeno, tehnički ili pak tjelesni zdravstveni obrazac.